Potpisivanjem Dejtonskog mirovnog sporazuma 1995. godine u Bosni i Hercegovini su priznate tri nacije. Riječ je o Bošnjacima, Srbima, Hrvatima, dok sve ostale nacionalnosti spadaju u kategoriju ostali. Tako nam je prvenstveno oformljeno i predsjedništvo Bosne i Hercegovine, a samim tim i formulari za popis stanovništva. Iako država nosi naziv Bosna i Hercegovina, svi koji se izjasne kao Bosanci i Hercegovci bit će svrstani u kategoriju ostali, kao što su to sada Romi, Jevreji ili neki drugi. Sudeći po tome, Bosanci su u zemlji Bosni ostali. Ako zavirimo u dokumente o popisu stanovništva iz 1991. godine, u našoj državi je živjelo 4.377.033 stanovnika, od čega je najviše bilo onih koji su se izjasnili kao muslimani, 43,47%, Srba 31,21%, dok je Hrvata bilo 17,38%, dok je bilo i onih koji su se izjašnjavali kao Jugosloveni, Crnogorci, Slovenci i Albanci. Pravo i stvar svakog pojedinca kako će onda se izjasniti, znači da li će biti Bošnjak, Hrvat, Srbin ili ostali. Ono što brine građane jeste i nedoumica vezana za vjeroispovijest. Indira Jahić ističe da se građani mogu izjasniti kao Bošnjaci po nacionalnosti, ali da mogu biti po vjeri katolici, pravoslavci ili da pripadaju islamskoj vjeri. Isti slučaj je i sa drugim ponuđenim nacionalnim opredjeljenjima. Provjerili smo i na ulicama Tuzle kako će se građani izjašnjavati na predstojećem popisu koji je planiran od 1. do 15. oktobra. Da sam Bošnjakinja, da mi je vjera islam. Bosanci jesmo, ostajemo Bosanci. Kako nam ovi političari predstavljaju, kako, šta? Više ne znam ni šta sam, ni ko sam. Ma vi šta to, ne znam stvarno. Nikako. Kao Bošnjak, normalno. Nacional, vjeroispovijest islam, a jezik bosanski. Bošnjak, vjeroispovijest islamski, vjeroispovijesti, bosanski jezik. Izjasni kao Bošnjak. Ono što jesmo, Bošnjaci i muslimani, jel? Kada je u pitanju općina Tuzla, vredi se prisjetiti i podataka iz 1991. godine, gdje se od 131.618 stanovnika, njih 62.669 izjasnilo kao muslimani, a 20.271 kao Srbi i 20.398 kao Hrvati.